Večeras u Dnevniku donosimo. HDZ-ova saborska zastupnica Maja Grba-Bujević o migrantima kod Vojnića. U gradu Karlovcu bit će promijenjeno 9000 lampi i stupova javne rasvjete. Udruga obitelji poginulih hrvatskih branitelja Karlovačke županije ugostila udrugu Udovica hrvatskih branitelja grada Zagreba i Zagrebačke županije. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Kao reakcija na nedavne izjave saborskog zastupnika Mosta Zvonimira Troskota i načelnika Vojnića Nebojša Andrića o migrantima, danas je konferenciju za medije sazvala saborska zastupnica HDZ-a Maja Grba-Bujević. Više u prilogu Petre Tuškan. Saborska zastupnica Maja Grba-Bujević i bivši pripadnik specijalne policije Drago Tokić ukratko su se osvrnuli na istup načelnika općine Vojnić, Nebojše Andrića, sada već bivšeg HDZ-ovca, i saborskog zastupnika Zvonimira Troskota vezanim uz migrantsku krizu. Kolega Troskot, saborski zastupnik koji je tako eto turistički povremeno svrati u Karlovačku županiju, uvijek kad je ljudima zapravo u županiji teško, napravi nereda, malo ode i to je sve što on zapravo obavi kada dođe u našu županiju. Ovdje migranti postoje, niko nije nikada ni rekao da ne postoje, o njima se skrbi hrvatska policija, najbolje što može i najbolje što zna, uvažavajući sve zakonske odredbe i uredbe koje moramo kao država koja je Europska unija, moramo poštivati. Tako će biti i dalje, Hrvatska će i dalje suvereno upravljati svojom granicom, a neće to prepustiti koje kakvim avanturistima i aktivistima da onda dođu, zakure vatru i onda odu. Dakle, ova granica je sigurna, hrvatska policija skrbi o njima. Dobro je što se planiraju daljnje akcije s obzirom da to je migrantska tura i zapravo će ti migranti dugo godina biti nazočni kao i na ostalim u Europi, kao i na ostalim prelazima koje oni koriste. Drago Tokić, s obzirom da živi na jednom dijelu migrantske ture, osvrnuo se na pitanje sigurnosti. I stanujem na ovoj cesti Gornja Brusovača, gdje je na općini Vojnić migranti prolaze svakodnevno. I po pitanju toga mogu samo jednu stvar reći, da specijalna policija odrađuje vrlo kvalitetno sa interventnom policijom, sa graničnom policijom. Odrađuju zadaću na vrhuncu i opremljeni su jako dobro sa helikopterom, sa infracrvenim, opremljeni su sa dronovima, tako da nema propusta na državnoj granici. Drago Tokić kao član HDZ-a osvrnuo se i na izlazak iz stranke i izjave trenutnog načelnika općine Vojnić. A što se tiče izjave načelnika bivšeg Nebojša Andrića, on je jedan običan politikant koji huška narod i želi privući medije za svoj vlastiti interes. Maja Grba-Bujević za kraj se osvrnula i na novac koji je županija uložila u općinu Vojnić, te na projekte koje provodi vlada RH, i istaknula da Vojnić nipošto nije zanemarena općina. Kroz projekt Energetska usluga, provođenje mjera poboljšanja energetske učinkovitosti sustava javne rasvjete i grada Karlovca, bit će promijenjeno gotovo 9000 lampi i stupova javne rasvjete. Detalje donosi Dora Gornik. Grad Karlovac u suradnji s tvrtkom Verso Altima potpisao je ugovor vezan uz predmet javne nabave na projektu Energetska usluga, provođenje mjera poboljšanja energetske učinkovitosti sustava javne rasvjete i grada Karlovca, kroz koji će biti promijenjeno gotovo 9000 lampi i stupova javne rasvjete. Pa mi smo od samog početka htjeli biti izuzetno transparentni i otvoreni, što prema javnosti, isto tako i prema potencijalnim ponuditeljima, kako bi riješili unutar samih postupaka sve nedoumice i sva pitanja koje su imali i ponuditelji, a i mi sami kao jedinica lokalne samouprave. Znači, vezano u sam ESCO model, bitno je napomenuti da je to model kojim se investicije otplaćuju putem ušteda. Nakon toga, nakon isplate, sve pogodnosti ostaju u ovom slučaju gradu,
a ESCO model obuhvaća i razvoj i izvedbu i financiranje u smjeru energetske učinkovitosti, a isto tako i smanjenje troškova i pogona i održavanja. Nakon postupka javne nabave koji je obuhvatio dva savjetovanja i dodatan sastanak kako bi se odgovorilo na sva pitanja i riješile nedoumice, sklopljena je odluka o odabiru na 5 milijuna 400.000 eura. Karlovac je prvi grad u Hrvatskoj koji je odlučio izmijeniti rasvjetna područja diljem grada, a sve u svrhu postajanja pametnoga grada. Prvo ja mogu reći da je možda jedna od vrlo bitnih stvari za naglasiti da smo mi još 2018. godine donijeli strategiju pametnog grada Karlovca, gdje je pametna rasvjeta planirana već tada. Znači, od tada mi na neki način već razmišljamo kako grad učiniti što zelenijim, pametnijim i digitalnim i kako napraviti što veće uštede. Ova priča se, svaka od ovih priča se nastavno veže na početak energetske obnove zgrada, pa sve dalje ovim tijekom. Ovaj projekt naglašeno je jedini u Hrvatskoj tog tipa, a kroz njega pružatelj može postaviti i punjače za električna vozila. Vrijeme trajanja projekta ukupno je 132 mjeseca, od kojih će 2 mjeseca trajati projektiranje, a 10 mjeseci implementacija. Tvrtka Verso Altima bavi se energetskom učinkovitosti već 10 godina, a njihove reference stižu iz cijeloga svijeta, od Amerike, Australije pa do Japana. Prije svega da ta ključna rješenja i zelena rješenja iz svijeta donesemo tu u Hrvatsku i iskoristimo maksimalno sva ta znanja i benefite. S druge strane, htjeli smo znači da rješenje koje nudimo bude top po samoj kvaliteti, ali isto tako i financijsko iskoristivo. Ovaj dio rasvjete sad objedinjuje početak jedne digitalne transformacije, pa kao što je kolega Robert rekao, sljedeća faza su znači punjači za električna vozila, gdje očekujemo isto tako od Europske unije stvarno veliki doprinos kroz grantove i tu imamo rješenje, znači pametnu infrastrukturu od tih pametnih bandera, kako mi zovemo, gdje grad može dobiti dodatne izvore prihoda, što je vrlo bitno u današnjim okolnostima. Zahtjevan postupak do potpisivanja ugovora u cilju je imao smanjiti potrošnju električne energije, što gradonačelnik Mandić smatra da će ovim projektom i postići. 2018. godine grad Karlovac donio svoju strategiju pametnog grada i na osnovu te strategije smo proveli i provodimo još niz projekata. Valja imati na umu da smo mi obnovili energetski sve svoje javne zgrade i škole i vrtiće i ostale objekte, pa čak i u jednom dijelu one koje su zaštićeno kulturno dobro. Evo, kroz koji dan ćemo predstaviti i projekt 14, odnosno 13 plus 1, jer ova jedna je u Selcu, 13 plus 1 fotonaponskih elektrana na našim vrtićima i školama, gdje će i ti objekti na neki način osiguravati vlastitu električnu energiju. Obnova javne rasvjete je u stvari korak dalje na tragu onog što mi tvrdimo da jesmo, a to je da smo primjer zelenog, digitalnog i pametnog u Republici Hrvatskoj. Obnova javne rasvjete, dakle, jedan je u nizu projekata kojima grad Karlovac uistinu postaje pametni grad, a i dalje čuva zelene površine. Suradnja s ovom tvrtkom, kaže Mandić, bit će od velike koristi kako za grad, tako i za tvrtku, s obzirom na to da je ovo prvi projekt u Hrvatskoj kojim se mijenja ovolika količina rasvjete. Ponedjeljak je bio rezerviran za 11. sjednicu Županijske skupštine Zagrebačke županije. Glavna tema sjednice bilo je izvršenje proračuna u prvih 6 mjeseci ove godine te njegovo izvješće. Prije toga je održan aktualni sat. Jedna od tema bila je potpora poduzetnicima. Kao i svake godine, evo i ove godine smo planirali sredstva za pomoć poduzetnicima i to u iznosu od 1 milijun eura. Imamo potpore za početnike, imamo potpore za uslužne djelatnosti i potpore za proizvodne djelatnosti. Treba istaknuti evo da je zaista velik broj prijava bio i ove godine, svake godine sve veći. Ove godine je bilo preko 550 prijava, od toga 450 valjanih i dodijelit ćemo ukupno potpora oko 240 potpora, znači poduzetnicima. Veliki pljusak u subotu zahvatio je i Borlin, a gospođa Nevenka Ilijanić morala je potražiti pomoć susjeda kako bi spriječili daljnje urušavanje tek nekoliko metara od njene kuće.
Jučer su krenuli radovi na aglomeraciji za našeg objekta i za podneva negdje. Stigla mehanizacija sa oplatom koju će postaviti radi osiguravanja terena, jer su pred tjedan dana utvrdili da je, kad su počeli kopati prvi puta, da je to vrlo kršljiv teren i da neće moći bez oplate. Jučer kad je oplata dopeljana, postavljena je, koliko ja vidim, vrlo nestručno i koliko je udaljena od iskopa, koliko je zapravo iskop široka oplata je unutar toga. I danas nakon onog velikog pljuska došlo je doslovno do odrona od ograde i zahvaljujući mojim susjedima koji su uskočili da to naprave neku sad improviziranu još oplatu oko toga, nije došlo do urušavanja ograde. Zvala sam vodovod, izašla je dežurna ekipa na teren, vidjeli su ovo, obavijestit će svoje šefove, za sad još niko ne dolazi, ja nisam sigurna da će ovo izdržati sljedeći pljusak i voljela bi da to neko stručan pogleda. Iz vodovoda i kanalizacije brzo su reagirali na odron. Kazali su kako se radi o rekonstrukciji kanalizacije i vodoopskrbe u dijelu ulice Mirka Seljana i ti radovi nemaju nikakve veze s aglomeracijom. Ovo je gradilište za koje je sukladno zakonima nadležan i za sve radnje odgovoran izvođač radova, a iznad njega je nadzor. Izvođač je obaviješten o svemu. Na pozive građana reagirali smo u najkraćem mogućem roku. Na terenu su bili timovi i vodoopskrbe i odvodnje. Popravljali su se kvarovi, prala se cesta u više navrata, a djelatnici odvodnje reagirali na pozive stanara i vršili ispumpavanja, tvrde iz vodovoda i kanalizacije. Udruga obitelji poginulih hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata Karlovačke županije ugostila je Udrugu udovica hrvatskih branitelja grada Zagreba i Zagrebačke županije. Što su sve obišle u Karlovcu, saznala je Dora Gornik. Udruga udovica hrvatskih branitelja Domovinskog rata grada Zagreba i Zagrebačke županije u sklopu projekta Na putu duhovnosti i domoljublja. Zajedno sa Udrugom obitelji poginulih hrvatskih branitelja Domovinskog rata Karlovačke županije organizirale su nekoliko jednodnevnih izleta. Ovaj puta bio je to obilazak Krašića, posjet obilježja na Turnju, obilazak Muzeja Domovinskog rata na Turnju i obilazak spomenika Četiri rijeke. Na Turnju su im se pridružili pripadnici udruge 110. brigade i časnik zbora Karlovačke županije te gradonačelnik. A svoj su izlet udruge završile u nacionalnom svetištu Svetoga Josipa. Pa mi se već dugo godina poznajemo, već smo imali neke zajedničke programe, zajedničko družili smo se uvijek, pogotovo kada se radi o nekim pitanjima vezanim uz ostvarivanje prava, tu zajedno surađujemo. I godinama se znamo već i dijelimo na koncu konca istu sudbinu. Pa evo, ja sam sad moram priznati da sam prvi puta ovdje i iskreno imam grč u želucu. Malo mi je sve to skupa, iako mi smo prošli, nije to, prošlo je već toliko godina, ali ipak ovako pogledati to, ponovo se toga prisjetiti, jedino mogu reći otkud nam snage da smo to sve skupa i kao pojedinci i kao narod uspjeli izdržati. Posjetiti Muzej Domovinskog rata Karlovac Turanj bilo je vrlo osjećajno iskustvo za ugošćene udovice, no smatraju kako je bitno posjetiti ga za sve ljude. Ove dvije udruge tužnih prošlosti ne surađuju prvi puta, ali im je ovaj projekt jedna od važnijih suradnji. Što je već gospođa Vesna rekla, mi surađujemo već niz godina, naša udruga i njihova, vezano uz naša prava i promicanje istine o Domovinskom ratu. Osjećam se ponosno, tužno, a ujedno i sam sretna što su evo gospođe iz udruge Udovica grada Zagreba i Zagrebačke županije odvojile vrijeme i došle pogledati ovaj naš muzej Domovinskog rata i odati počast poginulim hrvatskim braniteljima koji su dali život za našu domovinu. Udruge su surađivale i prije, iako ih je korona malo usporila, no nije ih zaustavila u borbi za prava obitelji poginulih branitelja. Kroz projekt Na putu duhovnosti i domoljublja organizirat će još nekoliko izleta, te se još više povezati. Posljednji dan svjetske izložbe mačaka prošao je vrlo uspješno. S mnoštvom posjetitelja u dvorani ekonomsko-turističke škole, ali i mnogo mačaka. Mace su svakako bile centar pažnje svim posjetiteljima, a pogotovo one koje su sudjelovale u izboru Best of the Best. Na posljednjem danu svjetske izložbe mačaka čupavi prijatelji bili su malo umorni, ali ni to ih nije zaustavilo da budu naprosto preslatki. Najzanimljiviji dio izložbe, osim šetnje dvoranom ekonomsko-turističke škole Karlovac i razgledavanja, dakako je bio izbor Best in Show mace, koja je naravno najljepša od najljepših.
Svi čupavi prijatelji pomno su pregledani i odabrani su u uže krugove, a nakon toga najbolji smanjeni su na top 10 maca. Best of the best maca posljednjeg dana intrigantna je crna mačka, čiji vlasnik izgleda nije očekivao pobjedu. Kako se osjećate kad je vaša maca pobjedila? Jako je wow osjećaj, puno je emocija. Mislite li da je zaslužila pobjedu? Je, definitivno. Ipak bilo je tu i drugih maca koje su u ova dva dana osvojile mnoge nagrade, pa smo razgovarali i sa vlasnicom vrlo popularnih Ante i Fidžija. Dakle, Perzer, narančasto-bijeli, odnosno kaže se Red White, zove se Bafini Antoška, ali kako živi u Splitu zove se Ante. On je jučer bio Best in Show, dakle najbolji u svojoj kategoriji. Zatim od ostalih doba kategorije išao je u Bob i tu je bio prvi Best of the Best. I zatim su se od svih kategorija najbolji mačci takmičili za Best in General. Za svaku od tih nagrada dobio je i pehare, i velike rozete, i poklone, i veliku penjalicu i naravno hranu koja uvijek dobro dođe. Jer ima 6 kila i voli papati. Uz to, bio je u ringu, običnome, i dobio je prvo mjesto i stekao pravo da ide u master. I tu je opet dobio drugo mjesto, tako da sad ide on sljedeći put na double master. Dakle, do sada čeka nas još Best in Show. Najljepša maca ovog show, cat showa, je moj Ante iz Splita. Dalje, ova maca, to je kratkodlaki Perzer, zapravo poznata pasmina Exotic. On zapravo kad god dođe, gdje god dođe, uvijek bude Best in Show and Best of the Best. U drugoj asocijaciji u WCF-u je kao gost nastupio u Varšavi na svjetskoj olimpijadi mačaka, gdje je na drugom mjestu dobio počasni naziv Silver, jedan pehar koji sam jedva nosila. Inače, zaista ima jako puno titula, uvijek pobjeđuje, jako sam ponosna na mog Fidžija. Svaka pohvala svim uzgajivačima koji su predstavili svoje prekrasne čupave prijatelje, ali pohvale idu i organizatorima i stručnome žiriju, kojima su bile pune ruke posla s odabirom najljepših i najboljih mačaka od toliko velikoga izbora. Mace su nakon natjecanja izložbe otišle svojim kućama, a neki su mačići nakon izložbe dobili i svoj novi zauvijek dom. Karlučani se nadaju kako će izložba mačaka ponovno navratiti u grad Karlovac, kako bi još jednom stigli pregledati sve egzotične i domaće vrste mačaka prikazane na WCF-u. Mališani iz dječjeg vrtića Mali princ posjetili su danas Trend radio i Trend televiziju, gdje su se upoznali s osnovama rada u medijima. Imali su priliku vidjeti kako nastaju vijesti, a bila je to prilika da nakratko i sami budu voditelji. Malena skupina vrtićanaca dječjeg vrtića Mali princ posjetila je danas Trend medije. Pjesmom su nas zabavili i oduševili, a osim toga nešto su i naučili. Dočekala ih je radijska ekipa s kojom su obišli studio te se okušali u spikerskim vodama. Nakon toga ih je preuzela ekipa televizije koji su im pokazali svaki kutić svog posla. Mališani su naučili snimati emisije, raditi intervjue, održati sastanak u redakciji i što znači koji gumbić u režiji. Naučili su pomicati kameru i otkrili što je to najzanimljivije u Trend medijima. Bilo mi je fora raditi ono gore. Bili smo gore i bilo mi je zabavno vidjeti što rade. Mm-hmm. Jel bi ti htjela jednog dana biti novinarka? Da. Da? I što misliš, o čemu bi ti najviše htjela pisati? O čemu bi htjela raditi priču? Baš ne znam. Reci mi ti, šta se tebi danas najviše sviđalo ovdje? Tvoj posao. Moj posao, odlično. A znaš da ja imam jako puno posla, jel bi ti to mogla napraviti? Ne. A kad budeš velika, jel bi htjela raditi kao novinarka? Da. Da, reci mi što se tebi danas najviše sviđalo tu. Bili smo tamo, pa smo se bili vidjeli, pa mi se to bilo sviđalo. Mm-hmm. Odlično, vidjela si se na televiziji i gledat ćeš se i danas na televiziji. A reci mi, jel ti misliš da bi mogla raditi ovako nešto, da bi htjela jednog dana biti novinarka? Bi. Odlično, jel imaš ti neku priču koju bi htjela napisati? Ne. I šta se tebi danas tu najviše sviđalo?
kad smo pjevali Visi babu. Pjevali ste Visi babu, odlično. Morat ćete još jednom otpjevati da i ja čujem. A reci mi, da li bi ti htjela raditi kao novinarka jednog dana? Da. A kad budeš velika, o čemu misliš da ćeš ti pisati? Svašta. Svašta. Je li imaš ono nešto posebno da bi htjela o tome pisati možda? Da. O čemu? Ne znam. Visi baba mala, zvoni ti je stala. Cin, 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 don, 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 čujte mali zvon. Cin, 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 don, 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 čujte mali zvon. Bravo! Veselo nam pjeva, piruli, pirulu, proljeće je tu. Piruli, pirulu, proljeće je tu. Tra-ta-ta-ta-ta-ta, jadle strublju hlata. Hoja-haj, hoja-haj, zimi sad je kraj. Hoja-haj, hoja-haj, zimi sad je kraj. Zahvaljujemo se malim hrabrim budućim novinarkama i novinarima koji su nam otpjevali pjesmicu i zabavili nas. Ova grupa od 10 djece jedna je grupa u vrtiću Mali princ i ove godine zajedno s tetama istražuju razna zanimanja. Radio i televizija bili su im prva postaja. Ekipi se svidjelo raditi s nama barem neko vrijeme, pa se nadaju da će nas moći posjetiti ponovo. Naša su im vrata uvijek otvorena i veselimo se ovakvim susretima. Većinom sunčano, ponegdje umjereno na oblaka uz mogućnosti za malo kiše, a ujutro može lokalno biti magle. Najniža jutarnja temperatura između 11 i 16, a najviša dnevna od 24 do 29. Kolnici će mjestimice biti mokri i skliski u većem dijelu zemlje. Zbog olujne bure moguće su zabrane prometa za pojedine skupine vozila na cestama u podvelebitskom području, osobito duž Jadranske magistrale, a ograničenja su moguće i na autocesti A1 između čvorova Posedarje i Sveti Rok, državnoj cesti DC54 Maslenica, Zaton, Obrovački i Paško mostu. Pojačan promet očekuje se povremeno na gradskim cestama, pojedinim dionicama autocesta, cestama u priobalju te pojedinim graničnim prijelazima, a tijekom dana u zonama radova i privremene regulacije prometa moguća je usporena vožnja i povremeni kraći zastoji. Na pojedinim graničnim prijelazima bit će pojačan promet osobnih i teretnih vozila te su tijekom dana moguća i duža čekanja, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.